Cijenjeni slušatelji, vrlo važno na sve ovo što govorim, krenuti. Krenuti, jer time što se ovo čuli, to je kao da ste primili odbane čokoladu koju ste bacili negdje u zapečak. Jer na taj način, ako to ne započe, mi poput onih gusaka, kaže u jednom dvorištu su bile guske. I svaki tjedan, kaže, dođe glavni gusak, uspren se, kaže, na jednu stolicu, tamo na jedno drvo i propovijeda propoveda. Propoveda. Govori kako su uvijek guske letjele zrakom, kako su one bile sposobne preletjeti more i ocean i, i, i brda i dolina i sve skupa. I one sve plješću njemu krasno, kaže, divno, divno. I kaže, kad završi, vraćaju se natrag, jedna od njih ne leti. Zašto? Jer im je dobro u dvorištu, one fino ponovno jedu, piju sve što je treba, zašto bi letjele? To smo mi u životu. Imaš večera, večer, sutra, doručak, imaš svoje radno mjesto, imaš svoje obitelj, imaš ljude s kojima možeš razgovarati. Zašto bi ti išao se boriti sa Duh Svetom? Baš tebe briga. I zato propada Hrvatska, zato propadaš ti, zato propada narod sve, Evropa i svijet, zato propada ova zemlja. Zato. Kažu da jedan tvorničar iz Portugala šetao sa srednim svećenikom, a on je bio motvoricu sapuna. Onda pripoveda, kaže, pa vi svećenici ne prestanu propovedati, od toga nikad ništa, kaže. Šta vredi govoriti o, ne znam, o ispovjedi, o onom, kada to ljudi ništa ne čine, ništa ne postaju bolji. Kaže, kako ja, ja proizvodim sapune i ljudi uzimaju čiste se. U to toko se tako šetali, jedan dječak je upravo mali dječačić, bio je u blatu, sa blatan, prljav, odvratan. Zato mu ovaj svećenik kaže tvorničaru, gledajte ovog dječaka, kaže što? Pa gledajte kako je prljav. Unatoč vašoj tvornici sapuna? Eh kaže ovaj tvorničar, treba sapun uzeti i koristiti. Treba vjeru i duha svetoga uzeti i koristiti, poštovani slušatelji. Kad jedan svećenik, misionar u Indiji, rekao Gandiju, kad ćete vi Hindusi početi vjerovati u Isusov govor na gori? Gandhi kaže, o prijatelji dragi, ste vidjeli ružu? Jesam. Ruža ima trnje, li? Da, ali pazite, svi ružu vole i jure. Zašto jure? Da ju pomirišu, zar ne? Vidite, morate mirisati i svi ćemo do, dolaziti k vama. Jedan čovjek bio pijanac, a onda se oslobodio alkoholizma. I dolazi u jedan čovjek, neprijatelj crkve i vjera i kaže, ti si postao kršen. I kaže, jesam, kako ne? Pa dobro, šta znaš o Isusu? Kaže, pa dobro, nešto valjda znam. Pa znaš kad se rodio? Aha, ne znam. Pa znaš gdje se rodio? A ne znam ni to. Pa znaš koliko čudesa činio, Aha, otkud ću znati. Pa znaš koliko govora iz, ovaj, izrekao? Pa od otkud ću to znati. Pa znaš gdje je umro? Kako je umro? Pa ne znam baš. Pa stit, ni stid, kaže. Ništa o Isusu ne znaš. Pa kažeš da si ti kršćanin i da te on, ne znam što učinio, promijenio. Na to mu ovaj bivši alkoholičar odgovori, čuj prijatelju, ja sam bio teški alkoholičar, svaku večer sam pijan, dolazio kući, bio sam agresivan. Žena i djeca su bježala od kuće či su čula da ja dolazim. Užasno je bilo. Onda bi jedan svećenik govorio o Isusu, rekao kako Isušini čudesa, da me on može osloboditi snagon svoga duha i molio je za mene, ja sam se skroz promijenio, sam prestao piti. I znate koji je užitak sada? Ja svaku večer dolazim kući, djeca trče meni u susret. Skaču mi, penju se po meni, na na ramena, uživam sa djeci, žena rado što sam došao s posla. Vidite, kaže, ja ne znam o Isusu puno, ali znam to što Isus učinio meni. I to ono najviše. Vi možda znate, ja znam drugi kršćani idu na vjeronauk i znaju sve o Isusu, ali ništa nisu postali. Ništa od onog što Isus daje, oni nisu primili. Tako da je, poštovani slušatelji, strahovito važno to znati se okrenuti duhu svetom. Bez duha svetoga nećemo ni mirisati, niti letjeti, niti prati se i biti čisti, niti biti svjedoci. Duh, kad govorimo o duhu, pazite, gdje je duh sveti? Nije to samo crke. Pazite, u svakom detalju, u cijeloj zemlji, gdje god dodirnete duh sveti? Duh sveti drži energije svake stvari, toga stola, toga tranzistora, struje i tako dalje. Duh sveti to čini. On uzdržava to da se ne raspe materija, da se ne unište energija, da se funkcionira po zakonima. Dodirni samo cvijet, Pomiriši ga, gledaj travu, gledaj stabo, gledaj mlade jabuke kako se sada rađaju na stablu. Gledaj ptice kako lete, gledaj nebo, gledaj oblake. Sve to duh sveti, u svemu je duh sveti i on čini. Ne može mrtva materija nešto činiti. I to da je cvijet živ, da je ptica živa, da je krava i konj i tako dalje i čovjek živ, samo duh sveti daje. Jer duh sveti je život. On je duh života, Isus kaže ja sam život, ali duh sveti je onaj koji daje život, on je onaj koji darove daje. Isus je istina, ali duh sveti je duh istine, on daje toga to, to, taj duh istine, on daje istinu svakom od nas da budemo vrhunski znanstvenici. Duh sveti je dakle... Taj koji zapravo čitavu prirodu drži, tako da nemaš pogledati kuda da ne vidiš duha svetoga. Osobito će ga vidjeti u potoku, u rijeci, u savi, u, u ne znam, dunavu, vidjet ćeš ga u moru, vidjet ćeš ga na planini. On je kao potok koji se hoće izliti u tebe, u svoje snazi. On je kao vjetar, dakle, ali ne samo da je kao vjetar, nego on drži vjetar da vjetar postoji. On drži da olovka u tvojoj ruci ili papir ispred tebe da funkcionira kako treba da se ne raspadne. To da ako vam pitate a gdje je Duh Svjeti, ja pitao gdje nije. Zašto mi to ne znamo? Drugo je Duh sveti u čovjeku, u svakom čovjeku. Zato imamo duhovnu dušu. U trenutku začeća Bog je udahnuo u nas duha života. Duhovnu dušu. Dah života, kaže Biblija u drugom poglavlju knjige Posanka, sedmi redak. I tada smo postali ljudi. Upravo ljudi smo po duhu koji nam je dakle uliven, koji nam je darovan. I zato čovjek može misliti, govoriti, zato je on osoba, zato je on ima moral, zato ima savjet, zato ima dakle intelekt, zato je svjestan, svjestan svega. Biti svjestan znači znati. Zaboravljaš onda ako nemaš duha svetoga. Jer duh sveti je memorija. On će nas podsjećati, kaže Isus. On će nas poučavati. Mi zaboravljamo, rekoh na početku ove emisije, zato što nemamo duha svetoga. Što, što, ne dopuštamo da duh sveti u nama djeluje. Što ne znamo kako se to do njega dolazi. To je tragično. Jer i Božić, i Uskrs, i Uzašašće, i cijela korizma, samo zato imaju smisla da primimo duha Svetoga. I ako to nismo, nam se koliko godina uzalud prolaze, a mi ništa. Ostajemo stari. Ostavimo kamen koji je unutra suh, bez života. Dakle, u čovjeku je, u tvojoj ruci, pa ne bi tvoja ruka bila živa, on je dao život tvojoj ruci i tvome licu, tvojoj kosi, tvojim nogama. On daje. I ako hoćeš ozdraviti, nećete samo materijalni lijekovi ozdraviti, nego on, medicina sve više i više i svi liječnici govore, moraš vjerovati da ćeš ozdraviti. Moraš željeti da ćeš ozdraviti. Moraš dakle duha unijeti u sve lijekovi, inače ne, ne, lijekovi nema i smisla. Kad pojedeš juhu i meso i kruh, to je sve mrtva materija. A kako to da to u tebi postaje život, život kivo, živo meso u tebi? To su tvoje kosti, to su tvoje mišeće, a to je sve živo, zar ne? Reci kako to postane živo? Kao da mi u laboratoriju ne možemo načiniti živo, život i život krivo. U nama se to događa. Tko to čini? Prijatelji, duh. Duh uzima sve elemente o kojima govorimo, sve minerale, sve vitamine, onu mrtvu materiju kruha i pretvara u tvoje tijelo, živo, zamislite. Pa se u nama događa čudo duha. Od materije u živo, u duhovno se pretvara. Kako bi to ne znamo? Pa čemu nam škola i fakultet onda? Čemu toliki mediji, radio i televizija ako to ne znamo? Pa to su temeljne stvari. I naravno onda ako dopuštamo duhu svetom i našem duhu da to preradi kako treba, bit ćemo uvijek zdravi. Ali ako ne dopuštamo, bit ćemo uvijek bolesni. I ako ne znamo prašta drugima, pa bit ćemo sve bolesniji. Treće, duh Sveti je u crkvi. Ponje on duša crkve, jer crkva je tijelo Kristovo. To tijelo življava upravo duh sveti. Isus je glava toga tijela, ali život toga tijela je duh sveti. On oživljava. On je u nama kao u hramu, kažete, prema tome. Dakle, on je crkva. On stvara crkvu. Ako je moje tijelo hram duha svetoga, pa zamisli, i ako sam ja onda crkva, ja sam član crkve, dakle, svaki od nas je član crkve, to znači, mi smo hramovi, evo, to je to, Isusovo tijelo je hram. To je Isusova crkva. I to je upravo crkva katolička. Pa to malo promislite, pa shvatite. Pa ako počete duha mori da u tom hramu vašem čini čudesa, o kako ćete vidjeti čudo. I kako duh djeluje? Pa on je najprije sloboda. A šta je sloboda? Sloboda nije da čini što, hod, što god hoćeš. O ne. Sloboda nije u tome da ideš sada, ne znam, sebe ubiti ili sebe raniti ili sebe otrovati. To nije sloboda. Sloboda nije u toj da ideš drugoga udariti, da ideš drugog i klevetati. Ne, to nije Sloboda. Što ti činiš? Sloboda nije u tome dakle, da činiš što ti hoćeš, nego da činiš ono što je dobro, e to je sloboda. Jer ono što je dobro to tebe ozdravlja, to tebe čini sretnim, to tebe čini vječnim, to tebi daje život. Dobro da činiš. Da činiš ono što je ispravno, što je istina, što je ljepota. To je sloboda dakle, činiti dobro, moći činiti dobro. Ovisnik ne može činiti dobro, ne može ne uzimati drogu. Dakle, on je slobodan. Alkoholičar ne može ne uzimati alkohol. Dakle, nije slobodan. On to hoće uzeti, jadan siroča, siroče. U tome njegovo zla ne dobro. To nije sloboda, nego ropstvo. Tu sveti je svijest, on je kreativno. Dakle, ma postaneš kreativno. Pa tu sveti stvara umjetnike i umjetnost. On je inteligencija vrhunska. On je krepost, dakle dobiješ sve kreposti, vrline. A onda život tvoj oživljava po duhu svetom. On je odgovor za baš odgovarat pred svima i da znaš da si ispravan. On je u tebi projekt koji ti kaže da možeš rasti, možeš biti svet, možeš biti drugačiji. Može cijelom svome selu pokazati da si ti večera slušao emisiju i da si postao sada prijatelj duha svetog. će biti dobro. On je besmrtnost u tebi. On je transcedencija inicijativnost, dobrota, ljepota, ljubav. I duh je s nama, on je u nama, on je za nas. Pa ostaje s nama zauvijek. I tko primi duha svetoga dobiva silu i snagu koja liječi sve. I ta čovjek postaje uvjerljiv, postojan, vjeran, slobodan. Crkva žive od duha svetoga. Svi sakramenti se događaju pod sili duha svetoga. Propovijedanje crkve po duhu svetom, neće se niko obratiti ako duh sveti nije u propovjedniku i njegovim riječima. Duh sveti daj da možemo sve dočiti. Da vidimo da činimo djela koja ne može čovjek činiti. E to možete jedino duh sveti, ne možeš ti čini čudesa, nego duh sveti u tebi. Dakle, da zaključimo. Ako nam opće u životu nešto treba, onda to je duh sveti. I ako smo napravili najteži grijeh u životu, da je to upravo protiv duha svetoga, što? Da ga nismo uopće primili. Da opće s njime ne surađujemo. Da opće ne računamo s njime. A on je poslan upravo da Isusovo djelo dijelo dovrši u nama. Da dovrši posvećenje crkve, kaže nam dokumenti crkve i liturgija. On je poslan, a nije prihvaćen. Došao svojim, ali ga njegovi nisu primili to je tragedija. I ako nam uopće nešto treba, ako je nešto bisjer u našem životu, ako je nešto, dakle, sreća tvoga života, onda je to je duh sveti, svati. Pa zamisli da je pola godine sad, od duhova pa do sve adventa, šest mjeseci, duh sveti važan. Sad bi on trebao se u nama ugnjeziti, raditi. Sad bi on trebao nama dijeliti svoje plodove, Sad dolazi ljeto, pa jesen, pa zima. Dakle, plodove, darove svoje on dijeli. Plodovi su kreposti duha svetoga. A darovi su razne sposobnosti koje on u čovjeku čini da može činiti čudesa i druge silne stvari. Sve to duh sveti čini u nama, po nama i za nas. Prema tome, zar ima nešto drugo važnije u životu? A zašto onda važnije sad razgovarati s ljudima? Zašto je važnije sjest pa ogovarat malo? Zašto je važnije baš napraviti stotinu poslova? Ma važno je poslove napraviti prijatelju. Ali ne, nije važno bez duha svetoga. Jer uzalud radiš. Propaša ti to. Neće ti niko kupiti. Neće to nikom otići. Nikom neće koristiti. Ali ako s duhom svetim radiš ćeš vidjeti čoveč. Imaćeš svoju, svoju novu proizvodnju imat ćeš sasvim, sasvim drugačiju trgovinu i ljudi će juri za tobom da ti sve to kupe, uzmu, jer ti radiš kako treba, ti radiš najbolje stvari. Evo zapravo sa ti u ovoj emisiji, poštovani slušatelji, pomoći vama i meni da shvatimo gdje smo mi to zapravo pogriješili i gdje se večeras treba pokajati i reći je o proste mi duše sveti. Tek kad razmišljali zašto upravo grijeh protiv duha svetoga najteži grijeh, kaže isus neoprostiv grijeh uvijek se a šta to znači neoprostiv to znači samo ovo da ako ne, primiš, ne primaš duha svetoga ako ga odbijaš nego zlog duha primaš onda nisi sposoban primiti isusov spas to znači ne možeš se spasiti to znači niti grijeh oprošen jer grijeh je zapreka da primiš duha svetoga prema tome čin se ti hoćeš kajati vjeruješ u duha svetoga vjeruješ u isusovu silu u njegovoga duha kojega ti je on poslao da bi njegovo djelo bilo u tebi dovršeno ako u to vjeruješ nikada ne možeš učiniti grijeh protiv duha svetoga ne boj se Pokaj se večera svijetli kako će te duh sveti osvijetliti spavat ćeš ko nikada do sada ako nisi večera ona večera ćeš slatko ko nikada a sutra ćeš ustat kao novi čovjek i svima pripojat jeste li slušali onu emisiju gospodine nauči nas vjerovati. on će reći, ne, e, šteta. Što se to tebi dogodilo? Emisija. Čuo sam tko je duh sveti i sad znam gdje je greška u nama vjernicima. Ne mirišemo. Suhi smo iznutra, jer duh sveti je živa voda koja nas iznutra obogati, koja nas napoji, koja nas učini prodnjima. I kako divno, dakle, per, divna perspektiva, divan projekt, duh sveti, nešto novo u nama, u našoj vjeri. Nešto što je zaboravljeno sada, puta to dižemo iz prašine, iz ormara, nešto što zapravo nismo nikad ni znali, pa niko nam nije pravo ni govorio o tome kako treba. Karizmatici se o Duh Svetom govorili, ali o Duh Svetom gdje onda moraš skakati u zrak i vikati slavimo te slavimo i dizati ruke u zrak niko to ne može primiti, niko razuman, dakle i trijezan i star, kako će to? Nije to duh sveti. Može biti nešto od duha svetog, ali nije to još duh sveti. Duh svijeti te čini trijeznim i razumnim. Duh te čini pobožnim, dragocjenim. Duh sveti te čini marljivim, strpljivim, svetim, blagostavljenim. To sve te čini uspješnim. Da ljubiš druge, da budeš vjeran u braku i obitelji. Da u čini velike stvari u tebi. Samo dobre. I to tako da ništa ti ne moraš činiti. On pokazuje Na tebi se to vidi. Na tom licu, na tom životu kao na ekranu. Da je Duh Sveti na tebi. Ajmo učiniti to je veliki dar Isusu. Da nije uzalut poslov svoga duha nego da ga konačno prijemimo kao i apostoli nekada.